Evo Josipe, možeš startati. Poštovani građani, evo, nalazimo se kod jednog... Nalazimo se znači u jednom parkiću. Niste se vidjeli, dobro je. Gdje ima jako puno ljudi, znači radnih ljudi, kao što vidite u Republici Hrvatskoj puca sve od ekonomije i od gospodarskog razvitka. Dakle, evo, sada je negdje oko blizu 2 sata. 2:15. Znači vidite, znači evo parkić ima pa sigurno preko 200-300 ljudi koji odmaraju od teškog posla. Što zapravo reći, ova tema bi možda bila najbolja. Znači više ljudi u parkiću nego na prosvjedu danas. Zapravo cijelo ogledno stanje ove države, znači gdje je antipoduzetnička klima, gdje zapravo pravosuđe kao rak rana ne dozvoljava stranim investicijama da zapravo dođu i ulože u određene firme, da stvaraju novu vrijednost. Jer jednostavno stranci koji su meni isključivo rekli da je prvi razlog zapravo karcinom ovog društva pravosuđe. Znači nepovjerenje u zakone koji bi trebali štititi i poduzetnike i građane. Dakle, imamo jedan opći kaos, antipoduzetničku klimu, život na grbači građana, gdje ste nažalost vi solidarni jamci, znači tog kredita za koji se država zadužuje. Meni je jedino žao kad ja evo bilo kojeg od ovih građana sad dođem tu pita da mi bude solidarni jamac za kredit, vrlo bi vjerojatno dobio pljuvačku u lice i šamar. Ali evo građani kada zapravo su kao sudužnici kredita javnog duga od preko 420 milijardi kuna zapravo daju ovim gore političarima šakom i kapom da idu, kao što vidite, po onim gostionima u restoranima žderat lignje, janjetinu, svratiti u Slovensku 9 na ostatke hrane, ribe, znači gulaša lovačkog. I to zapravo predstavlja jedno evo trenutno stanje u ovoj državi. Znači, kao što vidite, onom objektu vam nije kava to go, nego vam je janjetina to go. Ali nevezano dobar, jako dobar restoran. Dakle, pravosuđe kao rak rana, znači ovog društva, vam zapravo govori što sam htio zapravo napomenuti, da je javni dug preko 420 milijardi kuna, a VPS tužbi, znači pravosuđe je isto jedna tvornica, razumijete, papira, a ti papiri su nažalost tužbe građana i protiv države ili eventualno protiv pravnih i fizičkih osoba. Svi ti papiri u nekakvoj konverziji na kraju ipak završavaju ovrhama, odnosno novcem, i ja sam nekakvim određenim kalkulacijama gdje nikad niste zapravo čuli o tim ciframa i iznosima došao do podatka da zapravo na Ministarstvu pravosuđa je sad trenutno zarobljeno preko 240 milijardi kuna građana i firmi. Pa vi sad računajte kad imate otprilike 20 godina jedan postupak procesa koji traje znači prvog, drugog stupnja, pa se to vraća pa čak i na međunarodne sudove kad ispucate kompletno sve pravne lijekove. I imate jedan opći kaos. Ja to čak ne bi nazvao ni pljačku. Pljačka je znači određeno djelo razbojništva kad dođete s pištoljom i nekome ili nožem, oružjem prijetite da mu uzmete novac, a ova zapravo prefrigana banda koja vam zapravo samo manipulacijom takozvanih zakona i papira otima vašu imovinu, otima vašu djecu, otima vam osnovna ljudska elementarna Bogom dana prava, a busaju se u prsa da zapravo žive u predstavničkoj demokraciji i da zapravo predstavljaju volju naroda. Morate razumjeti da u trodiobi vlasti, danas bi o tome baš htio naglasiti, znači imamo zakonodavnu vlast, izvršnu vlast i onu najžešću, najgrozniju, a to je sudska vlast. Znači ove dvije vlasti vam se mijenjaju tokom svake 4 godine, ako ništa drugo barem promijene političari fotelje, pa imamo kako tako nekako, ajmo reći, rođačko uhljebničko nasljeđe, znači da određene političke strukture naslijede određene funkcije. Sudbena vlast je ona gdje sudac dođe, taj vam ne otiđe dok ne dobije mirovinu. Znači suci kao djelatnost su vam najduže radno vrijeme do umirovljenja. Neki su čak pričali da ide do 67, 69 godina. Ja to ne mogu potvrditi, iako sam čuo priče. Pa se sad vi zamislite, osim debelih i preplaćenih plaća sudaca, znači koliko ti ljudi čak imaju mirovine, nezasluženih mirovina. Ministarstva pravosuđa niti jedan plakat od Europske unije gdje su zakonom obvezni reći da su sredstva bila uložena, znači iz sredstava Europske unije. Dakle, evo do dan danas
apsolutni kaos, nered i ja bih rekao legalizirana pljačka naroda, gdje zapravo evo narodu izbezumljen, ne znajući što može napraviti na tu temu, mora shvatiti što zapravo znači predstavnička demokracija. Dakle, kada vas predstavlja 151 kriminalac u Saboru, busajući se u prsa sa svojim znači nekakvim političkim programom, pamfletima, gdje su rekli da će raditi određene programe u interesu građana, a isti ti prodaju, razumete, svoje guzice i mandate gore u Saboru, ne da bi vršili volju naroda kojeg bi trebali predstavljati kao većina u predstavničkoj demokraciji, jer naš 4 milijuna ne stane u Sabor. To morate razumjeti. Da. Ono što je suština te cijele priče, nakaznosti bih ja tako rekao, da saborski zastupnik ne živi od svoje plaće. Znači, saborski zastupnik je moralno iskvarena osoba koja zapravo štiti interese velikih lobija. Dakle, nesrazmjer imovine dohodovnog dijela cenzusa plaće u 4 godine mandata sa imovinom određenih saborskih zastupnika, jednostavno elementarnom matematikom osnovne škole je postala, ja ću se izraziti, pizdarija, jednostavno vrijeđanje zdravog razuma. Znači, niti jedan saborski zastupnik ne može u 5 godina skupiti 10 milijuna kuna i od toga kupiti znači hotele i vile na moru. To, ako neko ne razumije elementarnu matematiku zbrajanja i množenja, znači ja toplo sugeriram da otiđe na internet i da se educira, da napravi jednostavno znači nekakvom svojom percepcijom što znači 12 mjeseci puta ta plaća puta 4 godine. Dok narod ne razumije i dok ne shvati znači da političari ne rade zapravo ovdje u interesu naroda i sprovode volju naroda, nego sprovode volju svojih interesa, lobiranja određenih stranih kompanija, pa čak bih rekao i kriminalnih institucija vanjskih. Ja mislim da je došao zapravo trenutak da narod shvati da nama predstavnička demokracija samo omča oko vrata. 4 milijuna Hrvata, ja bih volio da jedna banka može potkupiti i platiti znači mito tih 4 milijuna Hrvata, jer onda bi bili najbogatija nacija na svijetu. Shvatite to što govorim. 151 Prodanović, kako ih ja zovem, su zapravo sitna para za velike igrače poput banaka, poput investicijskih fondova, protiv velikih trgovačkih centara koji 10 godina bilježe knjiže svoje poslovanje sa minusom, odnosno sa gubitkom. A razumijete, izvoze milijarde vani vašeg novca. To je taj uvoznički lobi. I upravo zato ja govorim da se ne smije kupovati u tim dućanima, ali s druge strane teško je izbjeći da im baš nijednu lipu ne ostaviš. Ali onaj koji nije bio poduzetnik zapravo razumije što znači 10 godina poslovati sa gubitkom. Da. Znači ja ako uspijem godinu dana poslovati sa gubitkom i knjižiti to kao gubitak, ok, mogu gubitak prenijeti na iduću poslovnu godinu, ali 10 godina neću moći ostati. Ja moram imati debelo meso i salo da zapravo isfinanciram te gubitke, ali evo oni i tako to poreznoj upravi nije čudno, to znači, njima nije ništa čudno. Ja govorim, taj povrat poreza zapravo ne odlazi državi, nego odlazi znači velikim mafijašima u džepove, a sve zapravo financirano iz džepova građana, gdje zapravo ubijate hrvatskog seljaka, ne kupujete njegovu robu, znači gdje hrvatska svinja pasla hrvatska polja, bez GMO, znači žitarica, bez pesticida, bez kancerogenih tvari, a opet smo narod kao takav sa najviše oboljelih znači ljudi od karcinoma u cijeloj Europskoj uniji. Pa sad si postavite pitanje, znači gdje to meso koje dolazi nama znači kao otpad iz Europske unije, gdje se ono proizvodi? Koja je zapravo sastavnica tog mesa i koji je zapravo rok trajanja tog mesa? Pogledat ćete, vidjet ćete malo kad zagrebete te deklaracije, znači određeno meso vam čak i dolazi iz Argentine, starosti do 10 godina iz dubokog zamrzavanja i cijela ta situacija vam je zapravo jedno neodrživo stanje življenja, znači situacije pijanog milijardera gdje se zapravo narod zadužuje, živi na kredit, ne samo kao država, kao vlada, nego isto i kao narod, jer znači narod ne zna cijeniti znači i precijeniti svoje, kako bih rekao, dohodovne cenzuse, pa onda otiđe u banku i zaduži se za 200 ili 500 tisuća kuna. Ne zna da će biti dužnički rob cijeli zapravo radni vijek od 30-40 godina, hraneći kamatama zapravo debele svinje, bankare, znači koje debelo žive ko bubreg u loju.
I to je jedno stanje koje će kad tad krahnuti. Ja kažem, jedino stanje u ovoj državi koje može krahnuti je kada se počne pljačkati debelo privatna imovina građana, a to je upravo sada počelo. I kad nastupi glad. I kada jedino stanje koje će vama biti jasno je kada otvorite frižider, a u frižideru nema ništa. Tako je. Znači, Ni u novčaniku. Ja kažem, ogledalo politike vam je zapravo otvoreni frižider i gledanje koliko je znači nekakav dohodovni cenzus građana da se može priuštiti salame na akciji. Svi znamo o čemu ja govorim, znači niste nikad vidjeli nijednog političara da dođe, razumete, u trgovački centar i traži 10 minuta po trgovačkom centru, razumete, salame koji su na akciji ili na otpisu, ili sa rokom isteka trajanja. Ili da hoda po trgovačkom centru sa onim letkom i traži po tom letku. Ti su akcije gdje će ostvariti popust. I to je ona suština, dok vi gladujete, dok vi tražite ono što je jeftinije, da bi samo nahranili se 3 puta dnevno, oni vam plandruju, razumijete, znači po finim hotelima, hodaju finim odjelima i cijela ta zapravo priča je zapravo jedan kraj predstavničke demokracije gdje ja želim znači da narod uvede direktnu demokraciju. Ja nisam političar, niti me zanima biti veleizdanik naroda. Ja želim da svaki čovjek sudjeluje u nekakvoj političkoj, i neću reći samo političkom odgoju, nego i u političkoj etici. Dakle, imamo jednu septičku jamu od politike zapravo gdje građani nisu osviješteni, prodaje im se muda pod bubrege, mediji su plaćeni. Moram napomenuti da i novinari danas i urednici žive jako, jako dobro, opet od vaših novaca. Sve vi to plaćate, sve vam oni to serviraju, kako bi rekao, bacaju kosti da se borite oko ustaša i partizana, a dok svoju djecu nemate sa čime nahraniti i žive dostojanstveno. Dakle, vrijeme je da se uvede direktna demokracija, vrijeme je da narod krikne i da zapravo svojim glasom odlučuje, znači, o politici u državi, o infrastrukturnim projektima, o strategiji ovog naroda, znači barem za 10-20 godina unaprijed, a ne živjeti od jutra do sutra i brinuti se znači da li ćemo sjesti koja ovrha. Dok se ne mijenja taj koncept, svijest naroda, a nažalost znači svijest naroda niti jedan kralj niti car nije mogao promijeniti u svom životnom vijeku, to je suština, znači da percepcija naroda kaže smrdi plin od nekud, osjetiš? Očito je neki političar pustio smradeca. Ali baš žestoko smrdi plin. Je, baš se. Kao da nešto curi. No dobro, evo, to je vjerojatno nekako isto prirodno bogatstvo koje je propustio hrvatski narod monetizirati. U cijeloj toj priči gdje sam se zapravo izgubio sad u mislima, želim samo poručiti, direktna demokracija je jedini izlaz jer mi tim potaracamo apsolutno cijeli ovaj sustav. Da. Sabor, znači kompletno zakonodavnu kao takvu vlast predstavlja narod. Mi imamo tehničku vladu, sudbenu ćemo potaracati, napraviti, ispisati znači javni natječaj da dođu suci koji su Hrvati, ne stranci sa stranim imenima i da ti suci budu uključeni u novi znači zakonodavni poredak gdje će biti i porota. Znači američki sustav pravosuđa gdje će narod donositi presude i odluke. Znači neće više suci biti, razumete, bog i batina, da on vodi i procesno i materijalno pravo, a da mu se ne može stati na rep. To više, kažem, ludilo 30 godina, jednostavno sudska vlast nikad nije izmijenjena. Mijenjala se i politička, razumete, odnosno zakonodavna vlast, mijenjala se znači izvršna u smislu i proširenja i nekakvih drugih ovlasti policije, ali sudbena vlast je ona nedodirljiva. To je sekta i banda za sebe koja misli da može sve i svašta. Doći će Laura Kovesi, doći će Europska unija, EU komisija, znači uvešće reda, odgovarat će jako puno sudaca za samoubojstva Hrvata, znači gdje znaju i saborski zastupnici koji su dizali ruke na ovakav nakaradni zločinački zakon, koji nije u interesu i za narod za kojeg su trebali predstavljati, nego interes njihovih džepova. Bili im prokleti ti novci gdje žive ko bubreg u loju u vilama, goste se na hrvatskoj sirotinji, na hrvatskom mesu. Svaki put kad prožvaču znači tu janjetinu toplu, ne ga razmisle kako se raspadaju trupla u hrvatskim grobovima, ljudi koji su si oduzeli život. I neka si neku tu moralnu točku samo osvijeste šta će narod govoriti o njima i njihove djeci za 30 godina.
Hitler je isto mislio da radi ispravnu stvar. Ja uvijek taj nacizam povezujem sa našim dragim vođom Andrejom Plenkovićem, da si razmisli kako je Hitler vodio narod i da si razmisli šta narod misli o Hitleru nakon 30-40 godina. Dakle, to ludilo neće trajati beskonačno. Znači, HDZ kao zločinačka organizacija koja ima presudu gdje je cijenjena sutkinja Ivana Čalić preminula od bolesti, ja bih čak rekao te negativne energije kriminala, gdje je morala konzumirati i prožvakati te materijalne dokaze koliko je HDZ opljačkao ovaj narod. I jednostavno kad vi tu energiju negative tih svih 230.000 članova HDZ-ovaca koji se buse u prsa da su svi pošteni, a žive na grbači i sirotinji naroda, ja ne znam, možda meni isto nekakva moralna točka nije najsvjetlija i najbolja, ali ja znam razlučiti dobro i zlo. Dakle, moj otac je isto bio, znači, u početku kad je počeo rat HDZ-ovac, ostao je bez gaća na guzici, 3 put je krvario za ovu zemlju, branio je Dubrovnik kad su bila najžešća, znači, prodirana četnika i raketiranje, znači, Gruža. Dok evo vidite s druge strane isto godište naša predivna, kako bih rekao, braniteljica prava gospođa Šuica, koja je bila profesorica u srednjoj školi, razumete, engleskog jezika, ima toliko imovine da ne znam zapravo izbrojati to na prste. Znači, ja sam matematikom računao, ona nije to mogla zaraditi svojom plaćom. Da je muž bio astronaut, ne može dobiti iznose sad takve koje ima. A ja kažem, di će s tim novcem? Di će s tim novcem kada jednog će dana doći u grob, svi se rodimo, znači, goli bez ičega i svi umiremo goli bez ičega. Znači, ono što ste zaradili su samo nule na vašim žiro računima stranih banaka, kažu Hrvati su čudo, gdje Eurostat kaže 75 milijardi eura je, znači, po stranim računima u Europskoj uniji, a Hrvati imaju najmanji, znači, BDP i dohodovni cenzus, znači, gdje Hrvati zapravo su najveća sirotinja ovdje na Balkanu. Pa ljudi moji, možda ja pričam nekom da ne razumije moje riječi, ali kažem, Eurostat vam je, znači, jedna institucija na razini Europske unije koja zapravo mjeri i određenu suštinu korupcije, prosperiteta, pravosuđa, a cijela ta priča, omotnica je zamotana upravo u tome gdje nema pravosuđa, gdje nema pravosudno korektivnog tijela kao imuniteta naroda. Znači, imunitet je onaj imunološki sustav koji brani organizam, znači, od kancerogenih tvari. Znači, mi ovdje nemamo nikakav prosperitet. To je suština ove priče. Ne bih htio puno dužiti, znači, ima tu jako puno tema. Ne bih volio da to bude monolog, volio bih da i narod kaže svoje mišljenje. Kaže, više glave je pametnije od jedne. Dakle, komentirajte što bi vi, da li bi htjeli direktnu demokraciju, da li bi htjeli srezati sve te uhljebe gore gdje cuclaju preko 15 milijardi kuna godišnje. Nas košta, razumijete, kompletno politička struktura, od toliko općina, od toliko župana, od toliko gore u Saboru uhljeba. To je novac koji može završiti u džepovima građana, u infrastrukturalnim projektima, u vašim frižiderima. Ja mislim da je problem taj što se ljudi ne znaju niti predočiti šta je 15 milijardi. Ovaj danas čovjek što je na prosvjedu objasnio onih, kak je ono bilo, 4,5 milijarde, ne? Ja nisam nikada taj način o tome razmišljala, ali mi je isto prvi put u životu zapravo postalo jasno koliko je 4,5 milijarde. Kužiš? Kuna. Znači, da, i to kuna, da, ovo sve euri. I sad, pazi, i sad oni gledaju, ne, pričaju i sad ja kad ti kažeš 15, sad oni sam čuju 15, ovo milijarda je njima apstraktno, oni nisu uopće svjesni koji je to novac i misli si pa šta, dok bi se 15 milijardi podijelilo na sve nas, kao ne bi to ništa, šta bi to bilo, ne? A zapravo, mislim, evo, nek poslušaju govore od danas pa će shvatiti koliko je to, Suština, objasnit ću ljudima vrlo jednostavno, znači, ajmo ovako, čovjek je uzeo za procjenu... Sad nema niti komentara još, jer ja mislim da su ljudi toliko u šoku, znaš, čak nema ni komentara, bit će vjerojatno poslije. Vrlo, što se kaže, valorizacija određene vrijednosti nečega, znači, ajmo pričati konkretno sada o 4,5 milijarde kuna koje godišnje odlazi za Ministarstvo pravosuđa. Ako uzmete u prosjeku da jedna kuća, da je sagradite dvokatnica, košta oko 500.000 kuna,
to je pola milijuna kuna. Znači, to je vrijednost, kako bi rekao, polovice 1 milijuna kuna. 1000 milijuna je 1 milijarda. Dakle, mi imamo ovdje 2000 kuća koje može izgraditi narod na godišnjem proračunu budžetu Ministarstva pravosuđa. Da li vi razumijete, ljudi, o čemu ja govorim? 2000 građana plus njihove obitelji može godišnje dobiti svoje domove, fine kuće koje će biti na vrijednosti. I to ne ono nekakve krletke, nego fakat ono kućerine, ono za 500 000 kuna se danas sagradi fina kuća. Jako fina kuća. I ne mala. Biti u centru grada, ne mora nebitno biti... je gdje, nebitno, da. I da dobijete percepciju šta je zapravo 4,5 milijarde, samo si to zbrojite, znači ako jedna kuća košta pola milijuna, milijarda je 1000 milijuna, zapravo vam je jasno zapravo da što vrijedi 1 milijarda je 2000 kuća. 2000. A govorimo još puta 4 milijarde, znači to je 8000 kuća se može izgraditi gdje život ljudi bi išao normalnim tokom, ne bi bili u dužničkom ropstvu, ne bi cijeli život otplaćivali kredite i ne bi se toliko javno zaduživali. Znači vi morate shvatiti, dok god to ne shvatite da ste vi solidarni jamci javnog duga države, vi ne znate da ste u takvoj gabuli da nećete vi samo vraćati taj dug, nego će i vaša djeca, znači i unuci. Jel razumijete što je iznos 420 milijardi duga? Teško je to matematički. Znaš što bi bilo dobro da narod shvati? Sad se ovo čuli, znači da je recimo da je pola milijuna, ne vrijedi svaka kuća toliko, ali ajmo reći da vrijedi. I podijeli 420 milijardi sa pola milijuna. I da vidimo koliko će, ja to ne znam na pamet izračunati, ali koliko to kuća ispada. Znači koliko naroda će morati dati svoju privatnu imovinu da bi se vratio javni dug Hrvatske. To treba narodu crtati. Znači na taj način, ako im taj primjer damo, možda skuže da će i njihova kuća doći na bubanj. Je čak i izračunao vrijednost Hrvatske. Znači ja sam, dragi građani, snimao, to vam je bila tajna sjednica vlade, gdje je zapravo saborski zastupnik bivši Marin Škibola pozvao, znači, za uvođenje eura, koji vam jako brzo kuca na vrata. 2023. godine ove novčanice što imate će samo šuškati u džepovima i neće više imati tu vrijednost. Dakle, mi uvodimo euro, to je suština. Ono što vi morate shvatiti ekvivalenciju vrijednosti je upravo sljedeća situacija. Minimalac socijala u Sloveniji vam je do 1200 eura. Dakle, vi u Hrvatskoj koji imate prosjek plaće od nekakvih 7000 kuna, a i to je upitno jer su prosjeci otprilike 5,5 do 6 maksimum, a reći ćemo i o tom prosjeku plaće, evo ako uopće toliko, da. Znači jedna Podravka gdje vam Martina Dalić dobiva 200.000 kuna kao menadžer i nekakvih, hajmo reći, 50 radnika, pa to kad zbrojite sve skupa i uzmete apsolutnu vrijednost, vi dobivate prosjek plaće da svako ima oko 20.000 kuna plaću. Shvaćate o čemu govorim? Znači, manipuliranje matematikom... To je ono, car ili kralj jedu meso, ja jedem zelje, to je nama profesorica povijesti rekla. I šta mi jedemo? Sarmu. Tako, svi skupa jedemo sarmu, samo neko jede fino meseko, a neko zelje. Jedu trula zelje. Ove narodne poslovice i metafore imaju svoje značenje, jako je bitno da razumijete, jer vas mediji manipuliraju kao nekako društvo živimo, a uz toj cijeloj priči zapravo što je smisao vašeg života. Jel vaš smisao života robovat drugim ljudima, iako ste rođeni kao slobodni ljudi, autonomni, bez ikakvih ograničenja, znači niste ničiji robovi, jer vam niko na vašem rođenju nije rekao da ti moraš vratiti dug države taj i taj, nego vam je sve to nametnuto. Vi kad se rodite, vi dobivate OIB, vi dobivate ime i prezime, vama roditelji, razumete, moraju dati omču oko vrata, to je upravo vaš, razumete, rodni list. Vi sa OIB-om ste postali vlasništvo i biomasa, ja ću reći, kriminalne zločinačke organizacije Republike Hrvatske d.o.o. koja ima svoj DUNS broj i koja je tvrtka. Dok god vi to ne razumijete šta znači tvrtka i taj odnos između građana i pravne osobe, oni će vas derat, oni će vam gulit kožu i jednostavno niste svjesni koliko ćete biti opljačkani. A mislim da razumijete to i svakog dana dobivate, znači račune za koje ne možete obrazložiti, pa je to mimo zakona, mimo svih razuma i pravila. Suština, kako se možete boriti, evo ja sam rekao, znači ajmo prihvatiti samo
idejno koncept direktne demokracije, tehničke vlade, znači gdje će biti izabrani ljudi javnim natječajima, znači ne podobni nego sposobni i ljudi koji će znači multiplicirati, stvarati novu vrijednost. A ne da ova država bude, razumete, jedno leglo uhljeba i kriminala koji zapravo žive ko bubreg u loju na grbači građana. I imamo jedan robovlasnički sustav gdje zapravo nikad nismo ni izašli iz ropstva i iz kmetstva. Josip Ban Jelačić koji je napisao povelju o ukidanju kmetstva, ja ne vidim da se to još dan danas primjenjuje i da smo mi slobodan narod. Kmetstvo je bilo poželjno stanje sada i onda, jer kmet je dobivao ako ništa drugo znači svoj dnevni obrok, dakle imao je pravo za obitelj. I nekakvu sigurnost je zapravo imao unatoč svemu. Da. Vi ovdje apsolutno nemate nikakve sigurnosti. Znači kakva god vam oni prodaju da imate socijalna prava, da imate nekakvu pravno uređenu državu, ja ću to okrenuti ovako iz neke druge možda percepcije da zapravo razumijete nakaznost cijele ove situacije. Ovdje govorim građanima iz svih balkanskih regija. Dakle, oni političari, ti naši gore, pod navodnicima naši, se busaju da su naši ljudi išli u rat za autonomnu, suverenu, slobodnu Republiku Hrvatsku. Mi smo 2013. izgubili suverenitet i ušli smo u Europsku uniju. Kad kažem izgubili suverenitet, shvatit ćete to zašto. Dakle, ako smo se borili protiv Srbije, odnosno tih četničkih JNA, paravojnih postrojbi i tako dalje, ja vas pitam gdje je sad taj suverenitet i taj prolivena krv oba dva naroda, jer koliko sam shvatio, Republika Srbija će pristupiti Europskoj uniji. Pa kako smo mi onda bili suveren narod da se mi odvojimo zapravo od Republike Srbije, proljevali svoju krv vlastitu i njihovu, da bi imali suverenitet i prodali se, razumete, 2013. za Europsku uniju. Gdje, ponavljam, i Srbija kada uđe unutra, mi ćemo biti jedna cijelina, razumete, cijela kompletna Europska unija. Praktički koliko je taj, pod navodnike, suverenitet, koliko je on u stvari trajao? Par godina. Nije ni postojao. Pa znam, ali kažem. Dogod ljudi ne shvate, znači da je ovo bio imovinski rat, znači utemeljen dokazima, činjenicama i zapravo pravnom nesigurnošću da Hrvatska nikad neće potraživati ratnu odštetu jer nema od koga to naplatiti. Znači Franjo Tuđman nije izglasao znači po protokolima da je ratno stanje, znači Slobodan Milošević kao takav isto gdje je i sa Alijom Izetbegovićem došlo, razumete, privatno nekako njihovo okruženje gdje su podijelili kartu bivše Jugoslavije, napravili pljačku, odnosno proces pretvorbe i privatizacije. Dok vi ne shvatite šta je pretvorba i privatizacija, nažalost ne možete preći na idući korak, znači što je zapravo direktna demokracija. Znači pretvorba i privatizacija je nešto što ste vi pretvorili, reći ćemo samo ovako o zlatnim rezervama, znači bivše nacionalne banke Jugoslavije, koje je otišlo kompletno, ja sam tako načeo da je to otprilike bilo nekakvih 14 tona zlata. Vi si probajte sad shvatiti, to je jedna Jugoslavija koja je bila preko 25 miliona stanovnika. Znači bivša Jugoslavija je imala 25 miliona stanovnika. Ljudi moji, znate li koji je to broj? Stvarali znači zlatne rezerve kao nekakav monetarni sustav u toj cijeloj priči i suština svega toga je, razumete, da te zlatne rezerve su završile u LGBH banci u Frankfurtu, gdje je brat Slobodana Miloševića u Francuskoj to zlato prenio u drugu banku. Znači naše zlato koje su stvarali krvlju naši roditelji po tvornicama, gdje je jednostavno 40 i nešto godina pljačke, otimačine i otišlo u privatne džepove. I to je jedna suština gdje kad narod to ne shvati da je zapravo opljačkano narodno, znači ne njihovo, nego naše, vaše, shvaćate. Znači taj novac je otet, taj novac je završio, to nije onih 75 milijardi o kojoj priča Eurostat, znači da su to po stranim računima, to je ono što je gospodin Domagoj Margetić napravio istraživanje da smo opljačkani preko 450 milijardi eura. O majko sveta. Kad vi shvatite to, kad ja pričam sa strancima, kažu pa Hrvatska je toliko bogata zemlja resursima, radišnim narodom, a opet ste najgora sirotinja, najgore sviralo u Europskoj uniji. Da li vama to nešto zvoni u glavi? Kad vama jedan Švicarac, koja je zapravo najbogatija zemlja u Europskoj uniji, kaže da se on čudi nama
Pa gdje je taj novac? Pa vaša zemlja je prekrasna, imate toliko predivne plaže, more, Da, kud to ide? izvori voda, šuma. Pa kako ste vi takva sirotinja? Znači, to mi jedan Švicarac govori, da ne pričam, razumete, o jednom Francuzu, o jednom Dancu, Nizozemcu. I ja samo evo tu pozivam jedno pitanje, da li hrvatski narod zapravo želi biti sinonim za kukavice, za reći ću plaći pičke, makar bio i prost, ali ja ne znam, jedan sinonim naroda kad kažete Francuzi, francuska revolucija, ja mislim da svakom čovjeku odzvanja u glavi što to predstavlja. Znači, čim kažeš Francuska, odmah ti pada na pamet revolucija, ne? Ili kažeš francuski narod, odmah ti pada na pamet revolucija. Kad kažeš Hrvati, šta ti pada na pamet? Mislim, pogni se i reci svima nek ti seru po glavi, da ne? smo mi bili pobjednička vojska, znači da smo mi sa 500.000 branitelja osvojili taj domovinski rat. Kojih 500.000? Vrlo je to teška percepcija da vi shvatite šta znači 500.000 branitelja. Ajmo to krenuti ovako. Pa to znači, je cijeli u Republici Zagreb. Hrvatskoj imate između 725 do 750.000 maloljetnih osoba. Znači, to su maloljetne osobe koje ne mogu glasati i koje nemaju navršenih 18 godina. Ako uzmemo oko 1.200.000 umirovljenika, mi dobivamo nekakvu okruglu brojku od 2 milijuna ljudi koji zapravo sigurno nisu bili u ratu. Da. Od toga imate otprilike, tada je bilo puno zaposlenih, nekakvih 1.700.000 je bilo zaposlenih Hrvata. Prvo zapravo brojanje, ajmo tako reći, statistiku naroda je bila, mislim, 2001. godine. Rat, kao što znamo, je krenulo od 1991. do 1995. je trajao. Mi smo tada u nekakvoj procjeni imali oko 4,2 milijuna stanovnika. Znači, ako imamo 2 milijuna ljudi koji nisu ratovali, 1.700.000 ljudi koji su bili u radnom odnosu i nisu išli u rat, onda mi nemamo tu 500.000 branitelja i nevjerojatno i nemoguće, jer kažem, Napoleon Bonaparte nije imao vojsku od 500.000 ratnika. Da. Dok to ljudi ne shvate. Po tome bi ispalo da je, sorry što te prekidam, znači po tome bi ispalo, sad ja gledam, znači od ovih 2 milijuna koji su kao bili radno sposobno stanovništvo, da je svaki četvrti bio u vojsci, u ratu. Pa to nema šanse, pa ti ne možeš naći čovjeka koji je bio, ali zaista bio, ono što kaže onaj komičar, ali bio, ne? Nažalost, vi imate tu evo situaciju da jedan naš vrsni ratnik, recimo bivši ministar Kujundžić, gdje ga je tužio, znači Andrija Hebrang, njegov stranački, evo, to vam govori zapravo koliko su HDZ-ovci pošteni međusobno kao stranka, kada zapravo međusobno se tužakaju po sudovima, zato što ne znaju više na koji način bi opljačkali narod, gdje zapravo Kujundžić je tvrdio da je bio u Domovinskom ratu, da on ima status branitelja, gdje je upisao, razumete, i svog sina. Znači, svog sina je upisao na medicinski fakultet upravo sa statusom branitelja. Znači, medicinski fakultet u Rijeci, sin, znači od bivšeg ministra Kujundžića je upisao medicinski fakultet temeljem statusa branitelja njegovog oca. Znači, nije bio čak ni bodovnoj listi da upadne na medicinski fakultet. Cijela ta priča, ljudi moji, kad vi shvatite da HDZ-ovci tuže jedne druge na sudovima, sami protiv sebe, gdje jedan tvrdi da ima status branitelja, da je ratovo, niko ne zna gdje, pa onda govore, razumete, da je to vojna tajna. Znači, vi imate jedno stanje apsurda i ljudske takve gluposti da je to zapravo više teško za konzumirati. I ja bih samo pozdravio isto našeg ratnika, ministra Kalmetu bivšeg, znači on je isto jedan vrhunski ratnik. On je na naš dopis, znači gdje je ratovao, zapravo odgovorio da je to vojna tajna. Pa ja sad ne razumijem, ja mogu shvatiti neozbiljnost i, ajmo reći, političku šalu, ali stvarno bih volio znati gdje je bivši ministar Kalmeta ratovao. Znači, svi se oni busaju kao veliki HDZ-ovci, oni su ratnici, oni su oslobodili ovu državu. Ja vas pitam, od koga su je oslobodili? Oni su navodno ratovali od paravojnih četničkih skupina, JNA, odbjegle vojske Slobodana Miloševića, Karadžića, pa oni su nas opljačkali prije nego što smo uzeli puške u ruke. Da. Pretvorba i privatizacija, ljudi moji, Republika Hrvatska vam je nastala 200 metara od ove tu pozicije. Birtija vam se zove Plavi golub. Znači, gdje je Vladimir Šeks, razumete, tamo došao sa
Budišom, razumijete, s Franjom Tuđmanom i govorio o tome kako će napraviti pretvorbu i privatizaciju i kako će opljačkati hrvatski narod. To vam je jedina i prava istina koju, da li vi to htjeli prihvatiti ili ne, je činjenično stanje i to je ono što će kad-tad kao povijesna činjenica izaći na vidjelo. Ne znam, možemo jako puno pričati o svemu, ja kažem ovo možda i jesu nekakve moje činjenice i kako bih rekao, moj osvrt na ovo nakazno stanje u državi. Smatram, ako je Hrvatska bila suverena, samostalna, mi sa članstvom koje plaćamo, znači godišnje preko 4 nešto milijarde Europskoj uniji ne dobivamo apsolutno ništa. Znači, To isto treba ponoviti. Znači, ljudi uopće nisu svjesni. Oni misle da mi samo izvlačimo novce iz Europske unije, a nisu svjesni. Oni nisu svjesni da mi moramo plaćati tu članarinu svake godine, imali ne imali. To vam je kao da platite članarinu u teretani, svačate i onda vam vlasnik teretane obeća da ćete skinuti kile, a vi zapravo još dobijete 10 kila. I onda ste još u većoj bijedi, razumijete, kaže, ali ja plaćam članarinu. Pa kakva ja benefita imam, osim što krkam janjetinu, razumijete, i dobivam kile i grijem guzicu u fotelji. Metafora možda nije dobro sročena, ali će vas možda ovo, kad bi rekao, više informirati. Dakle, svaki građanin u Republici Hrvatskoj godišnje samo u toj članarini, gdje ne izvučemo iz fondova određena sredstva koja su nam zapravo na raspolaganju, plaćamo jedan otprilike tipični novi Audi A4 u vrijednosti od 200.000 kuna. Dakle, svaki građanin Republike Hrvatske izgubi jedan Audi u vrijednosti od 200.000 kuna. Samo na plaćanje članstva EU. Gdje ne izvučemo taj novac, znači iz fondova Europske unije. I sad vi meni recite, znači infrastrukturalno okrenite se kad izađete van, gdje se taj novac, vaš novac, od članarina, od prihoda, znači gdje plaćate poreze, gdje se on manifestira, gdje vi vidite taj novac, prošećite jednom Švicarskom, jednim Bečom, vi ćete već na infrastrukturi vidjeti gdje se taj novac ulaže. Beč ima, po mojoj procjeni, negdje 1.200.000 stanovnika, ali taj grad kad vi dođete, vi vidite semafore, vi vidite znači zebre, vi vidite tramvaje, vi vidite gdje taj novac građana odlazi. Znači vidi se ne jedna stepenica kad bi rekao, u kvaliteti pružanja usluga građanima, nego puno, puno veće. Eto, za sada toliko i hvala vam. Hvala tebi, Josipe. Pozdrav ljudi. Dijelite ovo što vi